pozdravljam ovaj lijepi dan i sveto porođenje koje sutra dođe da nas bude zateć u dobrome zdravlju i veselju. Hvala. I tebe moje toliko hvala. Je ovako dobro. I tebe vršljanom, lovorom, maslinom, radit ćemo lovora za štimunk. Pšenicom. Zdravljem, gajem i vinom. Gdje se ovo vino natakalo, onđe svako dobro pomagalo i priskakalo. Zdravi ste, čast činili i pričekali, a ako nećete čast, hoćete, među braćom i družinom vas da svijetli obraz iznijeti. Što je bolji dobar glas, nego zlatan glas. No. Živjeli, živjeli svi kolici i nazdravlje vam Badnja večer. Ovako započinje Badnja večer u obitelji Obuljen već dugi, dugi niz godina. Prelijepi starohrvatski običaj, kojega se obavezno štovalo i na selu i u gradu, unošenje badnjaka u dom, na ognjište, na simbol obitelji i zajedništva, obitelj Obuljen promijenila je tek na način da je takva badnja večer u njihovu domu puno veselija, uz brojnu obitelj, puno pjesme, ljubavi i veselja. Tradicija zapravo od kad smo mi uselili u ovu kuću, a uselili smo 72. Ideja je bila moje supruge Pavce, koja je to imala u domu svoje rodbine u Konavlima, gdje je uvijek provodila Božić dok je pokojni otac njezin bio živ, oni su uvijek Božić tamo prije. I ona je rekla zašto mi to ne bi, i od onda smo mi to započeli, s tim da je to bilo uvijek veselo. U ona doba smo imali puno više kalendara nego što to ima danas, ali evo, zadržali smo taj običaj do dana današnjega. Idejna začetnica ovakvog doživljaja badnjaka upravo je Pavica Obuljen, koja je i sama kao dijete doživjela mnoge takve badnje večeri u Konavlima. Božić je ipak nešto drugačiji i sličniji onome generalnome opisu, uz puno hrane i obitelj oko trpeze. Yes, samo nemamo više zelenu menestru jer bi je to bilo previše. A sad smo malo kombinirali sa tim Zagrebom, pa je i tuka, pa smo malo izbacili i lešo meso, ali sve, uvijek svega ima pomalo, tako da se niti to ne zaboravi. Prijatelji i obitelj Obuljenovih, od kojih je najstarija članica s punih 106 godina, uglas pjeva, veseli se, tratava i uživa u Pavičinom betlemu s više od 50 figurica, božićnoj jelki, glazbi i ljubavi koju osjećaju svaki put kad su svi zajedno na okupu. Čeka se ponoć i uz poljupce i zagrljaje, pucketanje lovore u kaminu, badnja večer i Božić kakvog bi svi trebali doživjeti. Nešto originalno, dostupno i prelijepo, odaje i onoga tko dariva i onoga tko prima dar. Nešto iz bogate dubrovačke baštine i nešto za baštinu. Ostanite opušteni za najljepše razdoblje u godini. Božić je blizu, a suvenirnica dubrovačkih muzeja u Kneževom dvoru još i bliže. Uz popust do 20% na sve svoje suvenire, do kraja godine uživajte, odaberite, usrećite, jer darivanjem baštine darivate i baštinu. Replike muzejskih predmeta, kućnih potrepština i dekoracija, odjeće i modnih dodataka, nakita, prigodnih čestitki, knjiga i kataloga, slikovnica i igara za učenje za najmlađe.
Važno je odabrati pravi dar, ali važno je odabrati i pravo mjesto. Suvenirnica Dubrovačkih muzeja u Kneževom dvoru otvorena je svaki dan od 9 do 16 sati. Što je Božić nego ljubav?